Član predsjedništva iz Hrvatskog naroda Željko Komšić izrazio uvjerenje da naša zemlja mora biti demokratska, napredna europska država, država vladavine prava i tolerancije, u kojoj nitko neće biti diskriminiran ni po kojoj osnovi na svakom djeliću Bosne i Hercegovine. Sa jednakim žarom, odgovornošću, borit ću se za svakog od vas, bilo da je riječ o Hrvatu, ali i o Bošnjaku, Srbinu, Jevreju, Romu, kao i za svakog drugog građana Bosne i Hercegovine. Jer za mene ste svi vi moji, moji Bosanci i Hercegovci. Ja vas i ne mogu i ne želim dijeliti. Podrazumijeva se da ću nastaviti zalagati se za opstojnost i punu ravnopravnost hrvatskog naroda i njegov ravnopravni ustavnopravni položaj u Bosni i Hercegovini.